Poštovani gledatelji i slušatelji u domovini i inozemstvu. Draga braćo i sestre, ulazimo u noć u kojoj slavimo rođenje Isusa, Sina Božjega. Božićna noć je i noć velikog traganja. Noć u kojoj Bog traži čovjeka. Tražeći put do ljudi, Bog se utjelovio u liku djeteta rođenoga od majke Marije. Postavši čovjekom, Bog nam se potpuno približa. Dotaknuo je samu srž naše čovječnosti, onom najskrovitijem dijelu našega bića i ispunio ga neprolaznom ljepotom. Zato svaki je čovjek, svatko je od nas Bogu drag. Bog ljubi tebe, mene, sve ljude. A gdje smo mi u tom traženju? Da, i čovjek, pa i onaj koji možda toga nije niti svjestan, svojim bićem traži Boga. Povijest čovječanstva označena je čovjekovim traganjem za Bogom. Ljudsko biće u dubini duše čezne za Bogom, za spasiteljem, za izbaviteljem i stolikim beznađama. U Božiću Bog je svladao svaku udaljenost između čovjeka i Boga. Potpuno nam se približio, postao nam sasvim bliz, Emanuel, Bog s nama. Božićno nas otajstvo duboko dira, jer svojim se naime utjelovljenjem Sin Božji na neki način sjedinio sa svakim čovjekom. Radio je ljudskim rukama, razmišljao ljudskim umom, odlučivao ljudskom voljom, ljubio ljudskim srcem. Stoga je Božić navještaj Božje ljubavi, Božjeg milosrđa prema svakom muškarcu i ženi. Božićno otajstvo prati i određena napetost. Na jednoj su strani Josip i Marija u traženju mjesta gdje će se Isus roditi. Mudraci s istoka traže novorođeno dijete da mu se poklone. Anđeli traže pastire da im objave radosnu vijest. S druge pak strane, jeruzalemska se vlast uznemirila, a kralj Herod, tragajući za djetetom, za koje je pisano da će biti novi kralj, izvršio je pokolj nad nevinom dječicom. Svi su te noći, tih dana tražili. Jedni da dožive ljepotu njegove blizine, a drugi da je unište čim se pojavi. Osuđujem se reći da se to i danas događa u neprestanom čovjekovu traganju za ljepotom življenja. Mnogi, kad govore o svojim nemiru, nezadovoljstvu, napetosti, kažu da stalno traže ono nešto, a to nikako da pronađu. Odavno je jasno da se istinska ljepota ne može mjeriti fizičkim mjerilima ili vještavilom, nego čistoćom duha, svježinom duše, mirom što ga ne daje svijet, nego samo Bog. Božić je vrijeme suočavanja s istinom, a Bog govori čovjeku, ono nešto za čim tragaš, tvoja čežnja za ljepotom življenja, za ispunjenje, za mirom, za blagostanje, za zdravlje, već je tu, darovana ti je u liku Isusa, Sina Božjega, koji se rodio radi tebe. Nema istinskog mira i ljepote bez Božića. Utjelovljenje Sina Božjega djeluje milosrdne ljubavi Božje prema čovjeku. Božić je ulazak Božjeg milosrđa u nemilosrdnost našega života. Isus se rodio u Betlehemu da bude Bog s nama. Bog nije daleko od nas. Poslao je svoga Sina na svijet radi nas, radi tebe i mene. On nikoga ne isključuje iz svoje ljubavi koja prihvaća, liječi i oprašta. On nas neizmjerno ljubi. Dragi prijatelji, molim za sve nas
da trajno čeznemo za susretom s Bogom, tom istinskom ljepotom, i da ne zaboravimo da smo ljubljeni. Ovogodišnji Božić slavimo u posebno izazovnom vremenu ljudskoga travanja, kada se ne preispituje samo čovjek, kada kroz kušnje ne prolaze samo brak i obitelj, nego i kada svjedočimo da i oni kojima je zadaća jamčiti sigurnost, postojanost, jasnoću u važnim pitanjima, pokazuju svojevrsno nesnalaženje. U hrvatskom društvu i ovoga Božića još uvijek tražimo rješenja pitanja siromaštva brojnih naših sugrađana. Slušamo žalosne izvještaje o napuštanju domovine. S nevjericom pratimo negativne demografske pokazatelje. A blago rečeno, zbunjeni gledamo kada se javno obezvrjeđuju naše svetinje. I izvan naše domovine još uvijek se traži pravi odgovor na migrantsku i izbjegličku krizu. A prijeteći su i nagovještaji daljnjega razbuktavanja međunarodnih nemira i napetosti, te uopće političke i društvene nestabilnosti. Sve to silno odudara od Božitnog mira, zajedništva i ljepote koje je Bog donio svijetu po svojem sinu Isusu, rođenom u Betlehemu. Draga braćo i sestre, molim Božje milosrđe za sve vas. Molim Boga da svatko od nas, u kako god se teškom stanju nalazio, pritisnut možda bolešću, neimaštinom, međusobnim razmiricama, brigom za budućnost, otkrije da se ljepota življenja postiže samo s Bogom. A zato je potrebno Isusu širom otvoriti vrata svoga srca. Molim Gospodina da u svijetu prokreći put koji će proći mir, da prestanu eksperimenti koji ugrožavaju čovjekovu budućnost, da se probude po zaspale savjesti koje mogu pomoći povratku mira i ljepote za sve ljude i čitavu zemlju. Dragi prijatelji, vjerujte, sve se mijenja u životu i pojedinca i zajednice onog trenutka kad se otvorimo Bogu, toj istinskoj ljepoti, Božjem milosrđu koje po Božiću dolazi na svijet. Radujmo se hrvatskom Božiću koji je uvijek mio i raspjevan. Svima koji vjeruju u Krista i svima koji tragaju za istinskom ljepotom, od srca želim blagoslovljen Božić, svetkovinu Isusova rođenja. Svima sretan Božić!